Dame i gospodo, zadovoljstvo mi je predstaviti kandidate odlučnosti i pravednosti za nadolazeće izbore. Dakle, kandidate koji današnju politiku oholog vladanja i politike koja služi sebi i uskoj skupini moćnika namjeravaju vratiti u okvire zbog kojih politika i postoji. A to je služenje svome narodu. Jer politika postoji zbog ljudi, a ne ljudi zbog politike. Isto tako moram naglasiti da ovo predstavljanje jest ujedno i demanti svih onih lažnih tvrdnji moćnika i korumpiranih medija da Hrvatska kao nema ljudi koji mogu zamijeniti osobe čije rezultate svatko osjeti na svojoj koži i zbog kojih je pola milijuna Hrvata pobjeglo iz države. Iako složit ćete se Jandrokovića, Milanovića, Plenkovića, Vladimira Šeksa ili Radimira Čačića, uistinu svatko može zamijeniti jer navedena gospoda nemaju nikakvu sposobnost osim jedne, a to je manipuliranje, muljanje i neviđena korupcija. Pa krenimo redom. Listu u prvoj izbornoj jedinici predvodit ću ja. Iznimno se radujem što će građani u prvoj izbornoj jedinici imati izbor između mene, koja jasno zastupam politiku europske Hrvatske, dakle Hrvatske u kojoj je svatko jednak pred zakonom i nitko nije iznad zakona i u kojoj država mora služiti svojim građanima, a ne građani da služe državi. I Andreja Plenkovića, za čijeg su osmogodišnjeg korupcionaškog mandata hrvatski građani oštećeni za 80 milijardi eura. Dakle, dame i gospodo, to je konzervativni izračun Europskog parlamenta. Iznos je daleko i viši. Ili sitnih prevaranata poput Mislava Kolakušića, koji je 5 godina spavao u Europskom parlamentu i sad se pojavio kako bi galamom o antikorupciji varao i zavaravao birače, a ide u koaliciju s Domovinskim pokretom, koji je produžena ruka korupcionaške strukture PPD-a i Pavla Vujnovca, koji je pak zajednički pothvat Zorana Milanovića i Andreja Plenkovića. Kako bismo naglasili važnost brige za Hrvatsku, drugi na listi u prvoj izbornoj jedinici je povjerenik mladeži odlučnosti i pravednosti, 22-godišnji student filozofije i povijesti, Dino Sačarić. Treći na listi je, što bi Zagrepčani rekli, purger zgornjeg grada, doktor Tomislav Zrnc, liječnik i doktor znanosti, te vlasnik privatne poliklinike u Hamburgu. Nositelj liste u drugoj izbornoj jedinici je Mario Ivanić, povratnik iz Njemačke i poduzetnik. Mario dijeli sudbinu niza hrvatskih građana koji su izloženi preprekama sustava zbog svog poštenja i zbog svoje marljivosti. Marija poznajem još iz vremena života u Njemačkoj, dakle više od 30 godina. Drugi na listi je Gordan Marović, zagrebački odvjetnik, a i njegov otac je bio odvjetnik. Gordan je svjedok pogubnosti pravnog nereda koji vlada u Hrvatskoj. Inače, početkom srbijanske agresije na Hrvatsku, Gordan je bio u SAD-u, ali se odmah vratio u Hrvatsku i branio svoju domovinu. Dakle, Gordan je suprotnost Plenkoviću, Milanoviću, Jandrokoviću i svoj toj dezertersko-kukavičkoj strukturi koja danas vlada u Hrvatskoj. Treću izbornu jedinicu predvodi Siniša Markulinčić iz Ludbrega. Siniša je iskusni policijski dužnosnik u mirovini koji je osobno svjedočio blokadi pravnog poretka u Hrvatskoj i zato se jest priključio OIP-u, čija je temeljna vrijednost jednakost pred zakonom i primjena prava kao što je to europska vrijednost i kako to europske vrijednosti i nalažu. Druga na listi je Varaždinka Eleonora Krnjak, članica i zamjenica koncertnog majstora u operi HNK u Zagrebu. Eleonora je savjesna hrvatska građanka koja ima iskustva življenja u uređenim europskim državama, te je izrazito tužna što jedan grad, kao Varaždin, već više od 10 godina nije u stanju riješiti otpad, a sada, kada se navodno počinje rješavati, ponovno svjedočimo lopovluku HDZ-a i SDP-a, koji taj posao rade s dubioznim strukturama oko izvjesnog pripuza. Četvrtu izbornu jedinicu predvodi Ivica Debić, bivši gradonačelnik Grubišnog polja, koji je davne 1993. godine pobjedio Mesićevu kliku u tadašnjem HDZ-u. Ivica je tada napravio nezavisnu listu koja je imala slogan Sloboda, pravda, poštenje. Dakle, Ivica je, možemo reći, dijelio vrijednosti OIP-a prije i samog postojanja odlučnosti i pravednosti. Drugi na listi je diplomirani inženjer Bruno Skračić, koji trenutačno živi u SAD-u i radi u jednoj vodećoj multinacionalnoj informatičkoj tvrtki u Silicon Valley-u.
kao znanstvenik, zato danas nije s nama. Inače, na 14. počasnom mjestu je Damir Vukić, dokazani stručnjak i direktor jedne velike europske tvrtke za Hrvatsku. U 5. izbornoj jedinici listu nam predvodi Miroslav Kovač, stvarni autoritet poljoprivredne politike u Hrvatskoj, čovjek koji je još prije 25 godina upozoravao što će se dogoditi s proizvodnjom hrane u Hrvatskoj ukoliko se ne zaustavilo povluk i nered u hrvatskoj poljoprivredi. Miroslav je predvodio udrugu Živo selo, a istodobno je bio i osobno žrtva korupcije i koruptivnog destruiranja koja vlada u hrvatskoj poljoprivredi. Posebno mi je zadovoljstvo da je druga na listi OIP-a 5. izborne jedinice doktorica Marina Budimir, gradonačelnica Iloka, koja usput dokazuje da je priča o nepobjedivosti HDZ-a u Slavoniji čista laž. Jer Marina je već drugi mandat gradonačelnica i vrlo uspješno upravlja Ilokom. Treća na listi u 5. izbornoj jedinici je odvjetnica Sanja Dozet, poštena, obrazovana i odlučna pravnica koja zastupa niz obespravljenih i zlostavljanih žrtava lihvarskih agencija. Četvrti na listi je Marko Baotić iz Nove Gradiške, ali rođeni Posavljak. Marka smo kandidirali jer želimo Hrvatima Bosanske Posavine poručiti da nisu zaboravljeni i da teški zločin koji su pretrpjeli neće biti zaboravljen kada OIP bude upravljao Hrvatskom. Izborit ćemo se za pravednost Hrvatima Bosanske Posavine. Predvodi magistar Davor Krivski, diplomirani strojar, ali poduzetnik u sferi upravljanja ljudskim potencijalima. Protukandidat našem Davoru Krivskom je Davor Božinović, glavni zaštitnik korupcije u Hrvatskoj, koji upravljanje ljudskim potencijalom podrazumijeva kao kadroviranje po podobnosti. Davor Krivski ima široko iskustvo u različitim multinacionalnim tvrtkama, a OIP-u se priključio jer vidi što bi Hrvatska mogla, a ne postiže upravo zbog nereda i zbog korupcije. Drugi u 6. izbornoj jedinici je Ivica Kovačić. Ja bih rekla, Ivica je predsjednik uprave jedne velike obiteljske tvrtke. Naime, on je otac 6 djece i vlasnik OPG-a u zagrebačkoj Brezovici. U Hrvatskoj, koju su Plenkovići, Milanovići, Jandrokovići i Sanaderi demografski doslovno devastirali, Ivica je upravo osoba koja zna odgovore što treba učiniti u demografskoj, ali i u poljoprivrednoj politici u Hrvatskoj. Listu za 7. izbornu jedinicu predvodi Robert Krpes, poduzetnik koji ima i političkog iskustva, naime, bio je predsjednik gradskog vijeća grada Kutine, te je stoga itekako svjestan prevarantskog koda koji vlada u hrvatskim strankama. Upravo kao praktični kršćanin i hrvatski domoljub priključio se OIP-u svjestan da Hrvatska više ne može trpjeti prevare i društveno zakonodavni kaos. Druga na listi je Ana Krivak, hrvatska diplomatkinja koja osim novinarskog iskustva ima dugogodišnju diplomatsku karijeru, te osobno svjedoči kako jedan bitan segment državne vlasti, diplomacija, služi moćnicima, njihovoj djeci i osobnim interesima, protupravno zanemarujući interese hrvatskih građana. Prvi u 8. izbornoj jedinici je Hrvoje Župarić, arhitekt, poduzetnik i obiteljski čovjek koji ima iskustva i u kinematografiji. Dakle, idealan čovjek za prelijepu Istru i Rijeku, naspram okorjelog zaštitnika korupcije Peđe Grbina, zaljubljenika udbaških ubojica Perkovića i Mustača, koje je 2013. kao predsjednik saborskog odbora štitio i sramotio Hrvatsku po svijetu. Dakle, ono što je talijanska Toskana u turizmu bila 70. i 80. godina, to danas može i treba biti Istra. Ali pod uvjetom da se oslobodi IDS SDP-ovskog lopovluka i Rijeka, ta naša kvarnerska ljepotica, može postati uistinu prava ljepotica kada se riješi liničevsko-obersnelovskih lopovskih struktura. Jer, dame i gospodo, Rijeka je valjda jedini grad u cijeloj Hrvatskoj koji ima ružnije fasade nego Zagreb. Idemo dalje. Drugi na toj listi je Andrija Ružić iz Hreljina. Andrija je radni vijek proveo u Njemačkoj, a zarađeni novac donosio u Hrvatsku. Njegov sin je uspješan poduzetnik u SAD-u koji se želi vratiti u svoju domovinu, a Hrvatskoj upravo trebaju moralni i uspješni poduzetnici, ali i čestiti ljudi poput Andrije Ružića. Potpuno je jasno da u današnjoj Hrvatskoj znanje, transparentnost i moral nisu dobrodošli.
Plenkoviću, Milanoviću i ostalima trebaju osobe poput Frane Barbarića, koji je bio dugogodišnji šef HEP-a, a nije znao ni jedan strani jezik. Zato će OIB uspostaviti u Hrvatskoj sustav u kojemu se vrednuju sposobnost i etičnost. U Rijeci imamo i našeg Bojana Vukorepu, koji u svojim mladim godinama već ima itekako velikog radnog iskustva i u Italiji i u Hrvatskoj, te se kao mladi obiteljski čovjek i otac ne želi pomiriti s nepravdom i destrukcijom u Hrvatskoj. Inače, Bojan je i bivši amaterski boksač, dakle, borbenosti OIP-u ne nedostaje. Devetu izbornu jedinicu predvodi Denis Marić, umirovljeni policijski časnik koji se na vlastiti zahtjev umirovio jer nije mogao više gledati kako se policiju blokira, te kako policija ne smije raditi po zakonu i progoniti korupciju i kriminal. A kao što znamo, u njegovome Zadru rezidira simbol korupcije koji se zove Božidar Kalmeta. Denis je inače čuvao hrvatsku granicu kao zapovjednik granične postaje Srb, na koju je imenovan još za okupacije Srba, a Olujom je taj granični prijelaz i uspostavljen. Drugi na listi je Dino Ercek, bivši profesionalni košarkaš, sada profesionalni košarkaški trener. Ja ću reći, naš sinski alkar priključio se OIP-u jer kao osoba koja je prošla svijet i ima veliko iskustvo iz inozemstva, te kao mlad obiteljski čovjek i otac ne želi prihvatiti razaranje po svim parametrima itekako bogate Hrvatske. Desetu izbornu jedinicu predvodi Jakov Čičmir, magistar inženjer Rudarsko-geološko-naftnog fakulteta, jedan od najboljih studenata, koji se prije 3 godine javio kao volonter. Inače, Jakov je sin iz obitelji hrvatskog branitelja koja je bila žrtva lihvarskih agencija. Ovime dajemo poruku da je 26-godišnji obrazovani i čestiti Jakov Čičmir opcija koju jug Hrvatske ima naspram osvjedočeno korumpiranog Branka Bačića, koji je u svome radnome stolu u crnim torbama držao crni novac Ive Sanadera, ili naspram dokazanog sudionika korupcije Ranka Ostojića, koji je skupa s Ninom Pavićem sudjelovao u krađi Slobodne Dalmacije. Drugi na listi je dr. Mate Čobrnić, koji kao informatički znanstvenik ima iskustva od daleke Kine pa sve do Hrvatske. Rođen je u Tučepima i upravo na temelju svog međunarodnog iskustva priključio se opciji koja ne prihvaća da hrvatski građani budu drugorazredni građani Europske unije, već smo dužni uspostavom reda stvoriti uspješnu Hrvatsku. Treći na listi je Mate Pletikosić, Spličanin s ogromnim radnim iskustvom u inozemstvu, na raznim kontinentima. Mate je jedan od pionira OIP-a koji nam se priključio i rekao: Hrvatska može biti uspješna samo ako može biti uređena. A na 14. počasnom mjestu je inženjer Davor Karninčić, hrvatski branitelj, uspješni poduzetnik i vlasnik tvrtke Trenton. Izuzetno nam je drago što je s nama gospodin Karninčić i što ćemo zajedno raditi na uređenju naše Hrvatske. Posebna mi je čast da našu listu za dijasporu predvodi Marko Franović, građevinski poduzetnik iz Australije i dobrotvor o čijim dobrim djelima bih mogla govoriti satima. Kada bi Marko Franović, primjerice, bio Izraelac, zbog svog doprinosa domovini, dobrote i požrtvovnosti, njegovo bi ime nosili mnogi trgovi i ulice diljem Izraela još za njegovoga života. Međutim, njegovo ime nećete vidjeti u hrvatskim medijima, jer pošteni, domoljubni i vrijedni ljudi u današnjoj Hrvatskoj nisu poželjni. Do koje razine današnje hrvatske stranke djeluju suprotno nacionalnim interesima, govori činjenica da SDP čak ni nema listu za dijasporu, pokazujući time da su njima više od 4 milijuna Hrvata u svijetu nebitni. Jer SDP predstavlja onu politiku koja je od 1945. Hrvate raseljavala. I taj mentalni kod imaju i dan danas. Ono što je pohvalno kod SDP-a je to što tu svoju odbojnost prema svome narodu pokazuju javno i transparentno. Od SDP-a je puno gori HDZ, koji govori o domoljublju, a sadržajno ima identičnu politiku kao i SDP. Dakle, Hrvatska ima vuka i vuka u janjačoj koži. Dame i gospodo, naši kandidati demonstriraju da Hrvatska ima krasne,
moralne i sposobne ljude i da je laž da je Hrvatska osuđena na blijede, sive i koruptne birokrate poput Andreja Plenkovića ili Gordana Jandrokovića ili njihovih inačica kao što su vinovnici korupcije Damir Vanđelić ili sitni prevaranti kao što je Mislav Kolakušić. OIP se ne miri s bezakonjem, lopovlukom ni s nepravdom, niti prihvaća lažne dvojbe ni manipulacije. Naše ime je naš program. Mi smo odlučni uspostaviti pravednost u Hrvatskoj. Hrvati nisu drugorazredni građani u Europskoj uniji i s tim programom izlazimo pred naše hrvatske građane. To što smo mi izloženi nedemokratskoj, protuustavnoj cenzuri i medijskoj izolaciji, to korupcionaške strukture neće spasiti od onoga što su zaslužili i što po zakonu i po temeljnim europskim vrijednostima jedino mogu i doživjeti, a to je pravno procesnu sudbinu. Jer ne postoji ni opravdanje, ni pravno uporište za blokadu pravosuđa i državnih institucija, niti za zlostavljanje svojih građana, a što čine današnje strukture. Nema ni jednog razloga da se u Hrvatskoj ne primjenjuju zakoni kao recimo u Austriji, čiji je kancelar osuđen zbog laganja pred parlamentom, a tek ga čeka suđenje i kazna do 10 godina zatvora zbog lažnih anketa i korumpiranja medija. A kad se u Hrvatskoj budu zakoni primjenjivali, Andrej Plenković, Gordan Jandroković, Damir Vanđelić i Mario Radić, Peđa Grbin ili Zoran Milanović neće biti u politici, već će biti bivši političari koji će pred pravosuđem obrazlagati zašto su jednu bogatu i prelijepu Hrvatsku učinili mjernom jedinicom nepravde.